Hvala lijepa. S nama je danas i tajnik medicinskog razreda Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, akademik Zvonko Kusić. Od prvog trenutka, od prve one konferencije u Neudorfskom domu s nama, pa ga ja molim da nam se obrati. Sve vas najsrdačnije pozdravljam u ime Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. Čestitam na ovom iskoraku, to je veliki dan i za hrvatsku medicinu, zdravstvo, hrvatsko društvo, medicinski fakultet. I kad čovjek se pita koliko je vremena trebalo da se dođe do ove točke, mi se svi sjećamo profesorice Jušić koja je recimo prije 10-20 godina počela polako utirati trak. I zanimljivo je da to nije imalo odjeka, to nije uspjelo u medicinskim krugovima, stručnim. Pitam se zbog čega, zato što nije tako atraktivno. Dakle, mi smo svjedoci da je u cijelom ovoj našoj civilizaciji, vjerojatno to se prebacuje nažalost i na zdravstvo, da je spektakl, sve ono što je atraktivno, spektakularno, važno, dobiva pozornost u javnosti i među nama zdravstvenim radnicima. Dakle, uvijek se to negdje otklanjalo na stranu, makar su svi imali probleme i to svoje obitelji. Svi znaju da su imali takve probleme i mi koji radimo u akutnim bolnicama smo imali probleme sa takvim bolesnicima. Jedan od razloga je vjerojatno jer je umiranje zapravo ipak jedna tabu tema i svi je želimo otkloniti. Dakle, većina ljudi umire u bolnicama, dakle, niko nije ni tome prisustvovao, kaže se da se djeca i rađaju u bolnicama i umiru, a umiru ljudi u bolnicama. Dakle, ljudi su se na neki način odvojili od svoga prirodnog ambijenta. I sad taj trud koji se postepeno gradio je na kraju izgleda kulminirao sa ovim iskorakom. Tu bi još spomenuo profesora Šamiju koji je isto puno učinio na jednom segmentu onkologije. Vi znate da je onkologija bila kao jedna struka isto zapostavljena, nije bila u pozornosti, a i u kapacitetima, bilo financijskim, bilo kakvim drugim. Dakle, dugo vremena nije uživala ni među medicinskim i zdravstvenim radnicima ono mjesto koje je potrebno. Dakle, taj jedan strpljivi rad mnogih je doveo do ove situacije i tu je vrlo važno da jedna institucija, dakle medicinski fakultet je preuzeo tu ulogu. Tu bi svakako docenta Đorđevića i njegov tim istakao, dakle da on je na neki način ipak, vjerojatno je ta njegova aktivnost 20 godina kroz ekspertizu gdje on uspio izvan institucija stvoriti jednu cijelu instituciju koja je utjecala na medicinsku misao u Hrvatskoj. Sad je prebacio na ovakav jedan projekt i to je ovaj centar i ja vjerujem da će on živjeti. Važno je da je on u medicinskom fakultetu, pa bih čestitao i dekanu koji to vodi. Osim ove palijativne skrbi, bilo je dosta govora o etici, dakle mi se susrećemo u praksi da se te etičke dileme prelamaju na konkretne liječnike koji se bave takvim bolesnicima, što nije u redu. Dakle, društvo bi trebalo tu zaista institucijski riješiti, a ova edukacija liječnika je jako potrebna. Mi znamo da liječnici nisu stavili razgovarati ne samo sa pacijentom, niti sa rodbinom, s tim da se ta filozofija i pristup umirućim bolestniku se i mijenja, ona nije uvijek ista, dakle mi znamo da postoje razlike između različitih društava, recimo u Europi, u Americi, pristup ljudima koji imaju izlječive bolesti je različit i sve su to dileme koje će, kao što je dekan rekao, jednom sustavnom izobrazbom biti na neki način smanjene i reducirane, a hrvatsko društvo je znači postalo toliko zrelo, to je taj civilizacijski iskorak, a svi mi zdravstveni medicinski radnici smo znači došli do te faze da se možemo uhvatiti sa jednim neatraktivnim, nepopularnim i nespektakularnim dijelom naše profesije. Evo, u to ime ja sam siguran da će sada, kad je to ušlo u instituciju,
da će nove generacije onda nastaviti ovaj projekt. Evo, ja bih još jednom čestitao Veljku koji je zaista mnogo učinio.